Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U današnjem videu ćemo popričati o Josipu Drmiću. Točnije, tema ovog videa bit će spomenuti igrač Josip Drmić. Zakaria, behind Mbolo, Drmić! A very tidy finish indeed from Josip Drmić! Come on, whip in the moonlight. She appears in my new life. What a chance! And that is the result of excellent Juniper pressure. What a finish! That is true quality from Josip Drmić. The Drmić. Bassani, he's round from Robert Zila. That's 2-0 to Nuremberg. Just 8 minutes after the opener, and the visitors have doubled their advantage. This is a chance here for Nuremberg, and it's Drmić! And it's in! It's 1-0, 42 minutes into the game, and who else but Josip Drmić can score for Nuremberg? I just want to introduce my face. Whoa, that's one back! That was hit with venom! What a tremendous left foot shot from Josip Drmić, and Drmić produces an absolutely superb finish. The way he took the ball was world class, and then that left foot bullet. Oh, what a goal! Number 8, Josip Drmić. Prije nego što počnemo sa ovim videom, ostavite like na video, pretplatite se na kanal. Ako to niste napravili, jer meni svaki vaš klik puno znači, a besplatno je, ništa vas ne košta, znam da moram ponavljati to jedno te isto svaki put, ali stvarno ostavite like, meni jako, jako puno znači. Ako vas zanima, zapratite moj Instagram, tamo odgovaram na poruke. I također, ako vam treba neka sportska oprema za nogomet, rukomet, košarku, odbojku, za bilo koji sport, neki rekviziti, golovi, ili možda vas zanima dres NK Osijeka, posjetite link u opisu videa i podržite moje sponzore Bela Sport. Siguran sam da ćete pronaći nešto za sebe. Danas ćemo popričati o Josipu Drmiću, točnije o situaciji da li bi on trebao ostati, po meni, jer njemu ističe posudba na kraju ove sezone iz engleskog Norvića, koji se plasirao natrag iz Championshipa u Premier Ligu. Neću sad točno govoriti kako bi ja igrao Rijeku i da li bi ja njega ostavio i da li Rijeka njega može ostaviti. Ukoliko mogu, ja ću odmah reći prije što smo počeli, ja bi ga sigurno zadržao u Rijeci ukoliko je ikako moguće. A za ostalu ekipu i sve kako će funkcionirati sam rekao dok završi prvenstvo totalno. I dok se bude znalo ko ostaje, a tko ide od ovih trenutnih igrača, onda ću se primiti videa gdje ću proći kroz cijelu Rijeku, realno gledati koga možda od juniora ga gurnuti u prvi plan, na koju poziciju dovesti neka realna pojačanja koja bi bila i financijski stvarno realna i koje bi se igrači uklopili u sustav igre Rijeke. A zašto to ne radim sad, stvarno mi se ne da na pamet lupetat tipa u napad Kulenovića staviti ako će Kulenoviću istići posudba i možda Rijeka neće više biti njegov klub, nego će se vratiti u Dinamo, njega sam samo uzeo za primjer, to vrijedi i za ostalu ekipu. Tako da ja ne želim sad lupetati na pamet, pa ću to ostaviti za kraj sezone kada zapravo saznamo ko će biti u kadru, a ko ne. Hajmo vidjeti što je to Drmić rekao. Naime, koliko vidim, Sportske novosti su napravile kratki intervju sa Josipom Drmićem, pa ćemo malo se osvrnuti na to što su oni to popričali. Dakle, cijela ova sezona je eto stala ovu jednu utakmicu, zadnju, u kojima Riječani moraju pobijediti Goricu ako žele sigurno osigurati Europu. A evo što na to kaže Drmić, kaže, nije samo nama tako, osim Dinamo Osijeka i Slaven Belupa, čak 7 klubova bori se za nešto, to je dokaz zanimljivosti lige. Drago mi je da Hrvatska ima tako neizvjesno prvenstvo poput Liga Petice, u kojima se uvijek mnogo toga raspleće u posljednjim kolima. Došao sam na zimu u Rijeku i liga je kvalitetnija nego što sam očekivao. Jednostavno nema slabih suparnika i to je svakako veliki plus za prvu HNL, kaže Drmić. A za utakmicu protiv Gorice, Drmić kaže, svjesni smo imperativa pobjede i vjerujem da smo spremni za veliku utakmicu. Želimo pobjedu, želimo izboriti nastup u Europi. I nadam se da nas taj imperativ neće sputati, te da će sva tri boda ostati na Rujevici. A za svoje igre i statistike u Rijeci, Drmić kaže, nisam potpuno zadovoljan, znam da uvijek mogu biti bolji.
Svjestan sam da trebam igrati bolje i više zabijati. Imao sam stanku prije dolaska na Rujevicu, nisam prošao ni pripreme i trebalo mi je vremena za privikavanje na nove uvjete. Kada se sve zbroji, statistika mi nije loša, ali moram biti bolji. A sada stvar koja me još dodatno natjerala da napravim ovaj video je njegova izjava koju ćete sad čuti. Dakle, pitanje je bilo nakon subotnjeg dvoboja ističe vam polugodišnja posudba iz Norvića, kojim vas veže još jednogodišnji ugovor. Kakvi su vam planovi? Engleski je klub ušao u Premier Ligu, vraćate li se u Norvić? Drmić kaže, stvarno ne znam što će se dogoditi, već sam dobio poziv iz Norvića za dolazak na prvi dan priprema. Međutim, to ne znači da ću ostati u tom klubu. Sve je dakle otvoreno i rasplest će se u sljedećih mjesec dana. Uglavnom, u Rijeci mi je stvarno lijepo i ne bih imao ništa protiv ostanka ovdje. U vezi poziva za Euro, Drmić kaže da se uvijek nada pozivu, ali da nema nikakvih naznaka da će biti pozvan. Nikomu se još nije javio, iako je dobio obavijest o okupljanju planu i reprezentaciji. Sve će se znati ovih dana, kaže Drmić. Ali idemo od početka. Ja bih ovu statistiku prekrižio i rekao bih 10 utakmica, 7 golova, 1 asistenciju umjesto 15, a sad ću vam reći zašto. Dakle, kada je potpisao, prve dvije utakmice nije bio u sastavu protiv Lokomotive i Hajduka, no onda je bio u sastavu protiv Istre kada su nogometaši Rijeke odigrali 1-1. Tu je još bio trener Rožman, samo ću to napomenuti. Vidjet ćete kasnije zašto, i Drmić je odigrao 7 minuta u toj utakmici. Uslijedila je utakmica u Gorici gdje je Drmić odigrao 15 minuta. Onda utakmica u Osijeku gdje je Drmić odigrao 31 minutu. Onda utakmica protiv Hajduka gdje je odigrao 17 minuta. I tu je, nakon tog poraza od Hajduka 1-0, Simon Rožman podnio ostavku i na klupu je došao Goran Tomić. I odmah utakmica protiv Osijeka u kupu koja je čekala Tomića, nogometaši Rijeke pobijedili su 2-0. Drmić je odigrao 87 minuta. Dakle, zašto nisam brojao ovih prvih pet? Ne može igrač koji je nije igrao dugo u 7 minuta napraviti nešto ili u 17 ili u 15 što dobije pred kraj utakmice koji treba ući u formu. Njemu treba više minuta i zato ove utakmice nećemo brojati, pa onda ipak izgleda impresivna statistika kada kažemo 10 nastupa, 7 gol i 1 asistencija. Ali hajmo dalje, dakle, tu utakmicu protiv Osijeka nije zabio, ali je odigrao 87 minuta. Potom protiv Dinama odigrao je zadnjih 30 minuta, kada je Rijeka izgubila 2-0, ali opet nije puno igrao. Onda, Slaven Belupo kod kuće, 1-1, tu je odigrao 70 minuta i onda je krenula njegova forma, točnije ušao u formu. Protiv Belupo gostima odigrao 84 minute, zabio pogodak. Onda protiv Varaždina u pobjedi 2-0 nije napravio ništa, ali je odigrao 75 minuta. Onda utakmica protiv Gorice u kojoj je Rijeka pobjedila 4-3, gol i asistencija i 71 minuta na terenu. Odmah iduće kolo protiv Šibenika, gol u 88 minuta na terenu. Nije bio u sastavu protiv Lokomotive Istre zbog ozljede, uskočio protiv Osijeka, odigrao 71 minutu, završila je tekma 0-0. Onda odigrao svih 90 minuta na Poljudu, zabio gol. Onda Rijeka igrao protiv Dinama, odigrao 70 minuta, tu nije zabio. Onda Belupo, 1 gol, 80 minuta i Varaždin, 1 gol, 90 minuta. Zašto ovo sve spominjem, vidjet ćete sada. Dakle, ako izuzmem ove prve 4 utakmice gdje je manje igrao, ostanu nam samo ove u kojima je zabijao ili nije zabijao. Ok, ova utakmica protiv Varaždina gdje je Rijeka pobijedila 2-0 nije zabio, jednostavno ok. Onda utakmica u kojoj nije zabio, jednostavno Rijeka je odigrala onako kao i Osijek bez puno prilika, bilo je možda jedan ili dva udarca u okvir, tu utakmicu s obje strane, nije on dobijao neke lopte. Protiv Dinama kada je Rijeka izgubila 5-1, samo je Menalo zabio u prvoj minuti, nije Rijeka poslije ni imala toliko neke prilike. U principu šta smo primijetili? Kada Drmić zabije, Rijeka pobjedi većinom, ali kada Drmić dobije loptu, Drmić zabije gol. Drmić je možda neprimjetan ovako na terenu 70 minuta, ali će u 71. zabiti gol. I Rijeci treba napadač koji može zabiti gol, koji može biti konstantan i koji može zabiti gol. Stvar kod Drmića koju jako volim i vidi se na njemu da je igrao u Ligi petice, da ima tu tehniku, da ima to znanje, da i zna se kretati po terenu. Stvarno to je igrač koji iako je na posudbi, stvarno igra ko da je igrač Rijeke i daje sve od sebe i to se vidi. Ovo je tek početak i vjerujem da ga Rijeka uzme još jednu godinu, točnije da ga možda i odmah kupi od Norvića, da bi Drmić bio sve bolji, bolji i bolji, jer ja njega vidim kao karakternog igrača koji daje sve od sebe svaki dan i igrača koji jako poštuje i cijeni ovaj klub. Vidiš da ima tu tehniku znanja i da može riješiti utakmicu sa jednim potezom, da ima to znanje, to je ono što ga krasi. Jer ipak je to napadač koji je zabio za Švicarsku na svjetskom prvenstvu, o čemu mi pričamo. Tako da ja bi osobno bez imalo dileme ostavio Drmića ukoliko je to moguće, jer čovjek stvarno zaslužuje. Recite mi u komentarima što vi mislite o ovoj situaciji, hoće li ostati i da li je on po vama
zaslužuje ostati, ja mislim da je bez dileme zaslužuje ostati, jer takav igrač se ne smije propustiti, s obzirom da je rekao da mu je lijepo ovdje, da ne bi imao ništa protiv da ostane u ovom klubu. Stvarno ne vidim boljeg načina zašto dovoditi možda nekog drugog, ako stvarno imaš ovakvog igrača koji, ako ga stvarno možeš financijski zadržati, mislim da se ova prilika ne bi trebala propustiti. No, to je samo moje mišljenje, pišite vi svoje u komentare ovog videa. Nadam se da ste uživali, ako jeste još jednom ostavite like, pretplatite se na kanal, mi se gledamo neki naredni put. Vjerujem da neće biti stream u subotu, ako bude bit će ujutro, ali ne vjerujem s obzirom da Rijeka igra u 5 sati. Zadnje kolo, to se ne smije propustiti kao ni jedna utakmica, a u nedjelju nisam ni planirao streamati, tako da je to možda idući vikend. Vi ste na kanalu Riječani, na kanalu gdje općenito HNL sve, a sve ništa bez HNL-a. Do idućeg videa, mi se vidimo i veliki pozdrav. Hold on, think twice. Tonight, girl, I believe in your lies. You lead me to a mean paradise. Take a step from left to right. Move it up from side to side.